Domovinski rat ostavio je neizbrisive ožiljke. Najdublji su oni čiji su najmiliji otišli zauvijek. Gubitak djeteta u ratu, bol koja se riječima ne može opisati. Kćer 93. petrinski četnici su je ubili na obali Kupe i ranili sina i nećaka. Strašno, ali ja vjerujem da je moje dijete živo i znam da je na nebu i da je anđeo. Anđeli, najnevinije žrtve, djeca poginula u Domovinskom ratu, konačno, nakon 20 godina čekanja dobile su spomenik. Spomen obilježje prekinuto djetinjstvo, otkrila su danas djeca i mladi iz obitelji djece poginule u ratu. Buket cvijeća prvi je pred spomenik položio Josip Stanić. Trećeg petog 92. su mi poginuli svi na 50 metara od mene. Majku, suprugu i troje djece. Roditelji poput Josipa koji su u ratu ostali bez kćeri i sinova iz cijele Hrvatske danas su u Slavonskom Brodu. Položili su buket cvijeća i tiho se pomolili pred spomenikom koji su toliko dugo čekali. On je autorski rad Petra Dolića i Petre Tončić-Lipovščak. Simbolično podsjeća na tragediju, slagalicu koja nikada neće biti do kraja ispunjena. Na otkrivanju danas i predstavnici vlasti, potpredsjednik vlade Tomislav Karamarko, resorni ministar Tomo Medved, Brođani i ministri Zdravko Marić i Nada Šikić. U ime predsjednice cvijeće je položio Ante Deur, u ime Hrvatskog sabora Pero Ćosić. Cvijeće su položili i predstavnici grada i županije. U znak sjećanja i kao pogled u budućnost, bijelu ružu pred spomenikom ostavili su i učenici slavonsko-brodskih osnovnih škola. Sve je nastavljeno tihom povorkom do kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranić. Ovo je mjesto susreta svih zapravo roditelja djece poginule u ratu danas. Ništa manje emotivno nego svih ovih godina. Ništa manje emotivno, dapače, svjedoci smo da su ponovno roditelji cijele Hrvatske s nama. Svjedoci smo da ima jako puno ljudi, da ima dosta dužnosnika vlade, lokalne uprave i samouprave. I evo, ja sam presretna da smo dočekali taj dan, da smo konačno otkrili to spomen obilježje. 11.11.1991. kad je drugog spašavao. Došla je granata, on je skočio starog gospodina spašava. Pa je on isti dan pošao, gospodin je stojio još jedno 15 dana u komi dokle nije pošlo. Kako se takve stvari preživljaju? Kako živite danas? Je li išta lakše nakon 20 i nešto godina? Možda još teže. Kad bi ovakvi dani bili ko su danas, kad bi mi to proživljavali ovako, da i mi bi brzo pošli, ali teško, šta ću? 25 godina, 24 godine, 23 godine, to je jako puno vremena. To je vrijeme u kojem su roditelji možda mogli to negdje staviti, negdje u svoju intimu, negdje skloniti. Međutim, čim se ovako nešto organiziramo, naravno da emocije krenu, da mogli ste vidjeti danas da svi plaču, ja sam isto plakala, ja ne nisam mogla sudržati emocije. Nisam se smjela rasplakati što su bila kamera okolo. Bilo je emotivno onaj dio kad su nosili ruže i bukete. Je li to tužna priča? Pa je tužna, ali sretno to što ju svake godine obilježavamo. Da imamo sjećanje na njih. Proživio sam, bio sam tamo na prelazu između osnovne i srednje škole. Dakle, neki od tih stradale djece su moji prijatelji bili. S nekima sam dijelio školske klupe. Teški trenuci, ja bih rekao. A u znak sjećanja na svoje vršnjake, djeca i mladi Slavonskog Broda u kazališno-koncertnoj dvorani izveli su plesnu predstavu Slavuj. Prigodnim riječima na svečanoj akademiji obratili su se domaćini i gosti. Sjećamo se svakog ugaslog dječjeg osmijeha,
zaustavljene dječje igre i prekinute pjesme. Svakog nedovršenog školskog recitala sjećamo se najnevinijih žrtava nametnutog nam rata. Svi mi dalje moramo nastaviti i jednu pravnu bitku da se ispravi ova nepravda i da se napokon kazne krivci za ova teška, za ove teške zločine. I mi nikada niti hoćemo, niti možemo zaboraviti njihove žrtve, ne smijemo zaboraviti ni taj zločin, ali evo zbog tih palih hrvatskih anđela, zbog vječnog mira njihovih duša, mi moramo dalje nastaviti raditi i stvarati društvo u kojem se ovakve zločine ne smiju ponoviti. Moramo prepoznati što se to tada dešavalo i zbog čega su ta djeca ubijena. Što imamo danas zbog svih stradanja koja su se desila 1991. godine. Zbog svih nestali koje čekamo, gdje su oni. Neka Bog dragi njima da u raju to nedosanjeno lijepo djetinjstvo i nek sve nas čuva, dragi Bog, da možemo čuvati jedinu nam dovoljnu Hrvatsku koju smo tako teško dobili. U gradu Slavonskom Brodu su ginuli na ljuljačkama kod Zavoda za zapošljavanje, ali i na ostalim igralištima grada Slavonskog Broda, a slična je situacija bila i u ostalim dijelovima Republike Hrvatske. Ne smijemo ovo nikad zaboraviti. Zahvaljujući dugogodišnjem istraživanju i prikupljanju podataka, Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar iznio je najnovije podatke o broju poginule djece u ratu od 1991. do 1996. godine. Tako da spomenuti popis sada pokazuje da je tijekom Domovinskog rata, odnosno u razdoblju od 5. kolovoza 1990. do 30. lipnja 1996. godine, na području pod nadzorom hrvatske vlasti stradalo, odnosno poginulo, ubijeno ili se vodi kao nestalo, najmanje, naglašavam, najmanje 290 djece. Otkrivanje spomena obilježja tek je dio onoga što civilni stradalnici zaslužuju, jer 25 godina, tvrde i zajednice udruga, i dalje smo žrtve drugog i trećeg reda. Pitam članove svih bivših vlada i vas sadašnjih ministara, gdje je zapovjedna odgovornost bivše JNA? Pokušat ću postaviti pitanje. Svjedoci smo i na neki dan izrečenoj presudi hrvatskom branitelju po zapovjednoj odgovornosti. Zašto protiv njih niko nije podnio kaznene prijave? Ako to trebamo učiniti mi, stradalnici, onda ja sada s ovog mjesta prijavljujem DORH-u ili već kome treba sva stradanja civila u Domovinskom ratu koje su počinili JNA i srbočetnici. Neka se pokrenu postupci. Spomenik u Slavonskom Brodu ostaje podsjetnik na najtragičniji dio novije hrvatske povijesti. U srcima roditelja i dalje bolna praznina. Svima nama podsjetnik na 300 ugašenih dječjih života, na izgubljeno djetinjstvo, izbrisanu generaciju, na dječji smijeh i igru koja je zauvijek prekinuta.